njihov svijet je njihov svijet, naš svijet je naš svijet i naš svijet sigurno neće postati njihov svijet. Klaus Schwab i cijela ta ekipa su uistinu nevjerojatni. Dociraju građanima svijeta, slobodno mogu tako reći, i kažu nam, ne znam, trebali biste prekinuti voziti sve automobile, ukinut ćemo naftu, dakle nema smisla proizvoditi automobile na naftu, a onda nam to dociraju sa svojih jahturina, ogromnih jahta, voze se helikopterima, u svojim privatnim avionima i oni se ne odriču svoga bogatstva, oni se ne odriču svega toga što stotinama tisuća puta više zagađuje planet. Cijela ta ekipa, sad im je neka fora, prodaju nam agendu da bismo mi ljudi trebali jesti kukce. Pa onda su, ne znam, pratitelji što se događa u Americi, tamo nekako sve krene, onda dođe i nama za koju godinu, krenuli sa hranjenjem djece i propagandom, agendom, gdje djeci u vrtićima se uči kako je jesti kukce normalno i zdravo. Onda su došli do toga da djeci od 8 godina u vrtiće dolazi agenda, ideologija i govorim kako djeca imaju pravo odlučiti što ću. Što jesu, po svom spolu. To je notorna glupost. Dakle, čovjek se rađa kao muško i žensko. I ja osobno stvarno nemam nikakvih problema s time da bilo tko u odrasloj svojoj dobi odluči što god želi za sebe. On je slobodan čovjek, ima na to pravo. Ali dovoljna je osnovna razboritost i elementarna logika da se prepozna zlikovačka agenda u tome da vi djecu od 8, 9 ili 10 godina učite, ne znam, dječake da budu djevojčice, a djevojčice da budu dječaci. To je notorna glupost. U Kanadi postoje klinike koje bez dozvole roditelja operiraju djecu, maloljetnu djecu. Pustit ću vam linkove pa možete pogledati. Isto to je u Sjedinjenim Američkim Državama. I sve to loše, svo to zlo dolazi nam ovdje i u našu malenu Hrvatsku. I ovaj video želim svima poručiti. Dakle, otkačite od hrvatskog naroda, otkačite od naših građana. Ta ekipa Klausa Schwaba i cijele te ekipice oko Svjetskog ekonomskog foruma htjela bi nas natjerati, valjda da gutamo na dan šaku tableta, da se jednom mjesečno cijepimo i da oni okreću 100 milijardi. Oni žele taj reset napraviti na njihov način. Pisao sam neki dan na Fejsu, pa evo ovdje poručujem u videu. Pazite što želite. Mogli biste to dobiti, ali na jedan drugačiji način. Onaj pravi, iskonski, naturalni reset. A to je reset gdje ćete dobiti odozdol poruku ljudi. Ostavite nas na miru. Kogod želi cijepiti se, cijepite se svaki ponedjeljak. Mi nemamo s tim ništa. Dakle, apsolutno nemam protiv toga ništa u svojoj slobodi. Ko to odluči neka radi. Jedite svoje bubašvabe do sudnjeg dana, ali nas ljude ostavite da u svojoj slobodi odlučimo ko će jesti biftek, ako ima para ješće biftek, ko će jesti neke šnicele, ješće šnicele, ko će jesti salatu, ješće se salatu, ali ostaćemo slobodni. Nećemo vam dati da upravljate našim životima. Mnogi Golijati su slomili zube na malenim Davidima i ja sam uvjeren da i to vrijeme nam je blizu. Kada će mnogi veliki pasti. Znate li zašto? Zato jer svoja carstva i kraljevstva, obmana, laži i sjena gradili su na rahlome pijesku. A u jednoj snažnoj i drevnoj knjizi istine piše sljedeće. Da tko god gradi kuću svoju na pijesku, ta kuća nema budućnosti. Dođe val i odnese je. Mi gradimo naše živote na čvrstoj stijeni. Uvjereni smo cijelim svojim bićem da smo u pravu i zato ja znam, mi ćemo pobijediti. Narod će pobijediti.